Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Dobro jutro, dragi slušatelji Jutarnje misli. Idemo dalje s ovim promišljanjem. Ja bih pitao, da li si ikad imao sve što si želio u tom trenutku, ali se osjećao prazan? Da li si bio nekad u punoj kući, a bio usamljen, u praznoj tišini, sa punom košarom, ali bez radosti i zahvalnosti u srcu, sa puno opcija, a svjestan si da nijedna od njih ne donosi mir? Svijet nudi mnogo, ali svijet je gladan. Gladan je tvoje snage. Istina je da možeš imati sve i ostati gladan, jer srce ne jede ono što ruke drže. Duša se ne puni lajkovima, ni putovanjima, ni stvarima. Nekako vrhunac punine na čitavo ovo moje malo razmatranje je Psalm 23, gdje David kaže: Gospod je pastir moj, ništa mi ne nedostaje. To ne znači da je David imao sve. On znači da je Bog njemu bio dovoljan. Znaš li ti šta znači biti sit u Bogu? To je kad okolnosti nisu diktat, već pozadina za slavljenje. To je kad ne tražiš više jer znaš, već imaš ono najvažnije. Isus kaže: ko pije vode koju ja dam, iz njega će poteći izvor žive vode, vječnoga života, kako god tumačili to. Ne moraš ići okolo tražeći ispunjenje. Možeš ga nositi u sebi. Tako ja vidim značenje ove rečenice. Jer on ne puni frižider, on puni srce. Isus možda nekad se brine za nas u materijalnom, da nam novčanik nije prazan, da možemo da kupimo, da platimo račune, da imamo sve izmireno sa ovim svijetom. Ali ono za što on prije svega brine je da naše srce bude ispunjeno. Ispunjeno sa njime, ispunjeno sa radošću spasenja, sa radošću prve ljubavi. I svijet će ti uvijek nuditi nešto novo. Kao što i vidimo, stalno nešto novo, stalno se nešto nudi. Svake godine izlazi novi mobitel. Zapravo izlazi svaki mjesec dana. Svake godine izlazi na milijune auta novih brendova, novih hlača, patika, čega god. I on to nudi. I mi se za to zagrizemo. Kao riba za udicu.
Ali jedno što Bog daje je ono što traje. Ako ti je prazna duša, ne traži više stvari. Stvari ju neće napuniti. Stvari ne pune dušu. Stvari su prolazne. Ako ti je prazna duša, traži onoga koji ju je stvorio. Traži da se duh useli u tebi. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.